došli na drugu javnu tribinu vezanu za zajedničko planiranje proračuna. Danas je održana druga javna tribina, jedan dobar odaziv, rekao bih da je program uspio. Imali smo iz svih naših mjesnih odbora predstavnike, imali smo zapravo prijedloge koji su se po prvi puta predlagali. Ja sam zaista sretan što se ovim novim projektom uključilo građane grada Raba u odlučivanje projektima koji su visoko vrijedni za zajednicu i korisni, i jako mi je drago što se velik broj građana odazvao svojim prijedlozima. Izglasali su se većinom glasova oni programi i oni projekti koji će se uvrstiti u proračun za 2023. godinu. Najveća većina ih je prihvaćena bez glasanja s obzirom da su pristigli jedan ili dva koji su se uklopili u budžet. I iz jednog mjesnog odbora zapravo imali smo dosta programa koji su izašli iz okvira financijskog koje smo za ovu godinu predvidjeli. Najviše mi je od svega drago što će građani, ja se nadam, imati iz godine u godinu priliku predstavljati nove projekte koji su, vjerujem, svi potrebni, svi dobrodošli zajednici. Imali smo neke koji su puno više, dakle kao neki projekti prezentirani za koje ćemo mi kao gradska uprava voditi brigu i računa da kroz neke naše druge programe pristupimo provođenju istih i realizaciji istih. Mislim da je uključivanje građana u ovakve projekte nešto što pridonosi zajednici, što pridonosi okupljanju ljudi, što pridonosi zbližavanju ljudi. I kao gradonačelnik, odnosno kao partner udruzi gradova koja nam je stvarno pomogla u ovom projektu da uspostavimo, da podignemo ga na noge, zapravo gledam s veseljem i s radošću u sljedeće godine. Sljedeće godine svakako ćemo se prijaviti za nove projekte ili ove postojeće koje nisu prošle ove godine, i ja vjerujem da bi svi to željeli i voljeli da se u njihovom dijelu naselja nešto dobro uradi. Kako smo večeras vidjeli, puno zainteresiranih sugrađana će sudjelovati u budućim proračunima, što nama kao gradu, meni kao gradonačelniku i kao gradskoj upravi zapravo olakšava posao u buduće, olakšava proces donošenja odluka i upravo gradski i javni novac usmjerava u one projekte, u one programe koji su najpotrebniji sugrađanima.